Zdravo, ja sam Aleksandra i danas ćemo da pravimo integralni pšenični hljeb. Za ovaj hljeb vam je potreban samo 1 gram suhog kvasca. Pošto se koristi veoma malo kvasca, potrebno je da ostavite ovaj hljeb da malo duže nadolazi. Pa da krenemo. Pripremite integralno pšenično brašno. To je pšenično brašno od cijelog zrna pšenice. Vidite kako to brašno izgleda, a okus ovog hljeba je sigurno bolji od onog koji se pravi samo sa bijelim brašnom. Napravite jedno malo udubljenje i ovdje dodajte 280 ml tople vode. U ovom slučaju ja koristim 400 g integralnog pšeničnog brašna. Također dodajte samo 1 gram suhog kvasca. Dodajte od 8 do 10 grama soli, u zavisnosti ako volite više ili manje slan hljeb. Sada počnite da mijesite tijesto. Mijesite ovo tijesto dok ne dobijete finu i ujednačenu masu. Sve ove sastojke, kao i pisani postupak pripreme, možete naći na mojoj web stranici. Link za pisani recept ću vam ostaviti u opisu ovog videa. To znači da trebate ići ispod videa u opis da biste otišli direktno na pisani recept. Dragi moji, ako već niste, prijavite se na moj YouTube kanal i pritisnite malo zvonce u dnu ekrana, jer ćete na taj način biti među prvima koji pogledaju moje nove video recepte. Vidite, u ovom trenutku nije potrebno da više mijesite ovo tijesto, potrebno je samo da se voda i brašno fino sjedine, to jest da nemate grudvica brašna, da nemate suhih dijelova u tijestu. Nakon što ovo uradite, ostavite tijesto da vam odstoji možda oko pola sata na sobnoj temperaturi. Nakon toga ćemo tijesto premijesiti i vi ćete vidjeti koja je razlika između tijesta koje je sada umješano i onog tijesta koje odstoji pola sata. Pogledajte kako ovo tijesto još uvijek nije glatko. Vidite, ono je jednostavno fino umješano, ali, to jest umjesito, ali nije fino i glatko. Tijesto samo pokrijte i vidimo se za pola sata. I kada je tijesto odstojalo samo oko pola sata na sobnoj temperaturi, možemo da ga premijesimo. Sada ćete vidjeti kako je ovo tijesto postalo mnogo finije. Pogledajte. Vidite. Ovo je tijesto sada premijesite, to jest mijesite oko 2-3 minute. Na ovaj način će vam tijesto biti finije, a samim tim i hljeb kada ga ispečete. Evo vidite, nije potrebno da vas ja uvjeravam da premijesite ovo tijesto. Sami možete da vidite razliku. Vidite kako je tijesto sada, a kako je bilo prije pola sata. E sada, potrebno je da ovo tijesto ostavite na sobnoj temperaturi oko 2 do 3 sata i onda da ga ostavite preko noći u frižideru. Također je potrebno da tijesto, to jest zdjelicu, prekrijete plastičnom folijom da vam se ono ne bi isušilo, to jest da vam se tijesto ne bi isušilo. I dragi moji, evo na sljedeće jutro, pogledajte kako tijesto izgleda. Pogledajte. Ono je nadošlo, ali nije previše nadošlo. Cijelu noć je bilo u frižideru i sada samo treba da ga fino oblikujemo. Pripremite neku radnu površinu ili možete to da radite i na radnom stolu. Pospite samo malo brašna i prebacite tijesto preko. Pogledajte kako je ono fino. Sada je potrebno da oblikujete tijesto u oblik tepsije koju imate. Ja imam ovu tepsiju, malu koju koristim za manji hljeb. I tu ću da stavim samo papir za pečenje koga sam malo pokvasila da bi poprimio oblik tepsije. Ovo je zaista jedan jednostavan način da pripremite hljeb, zapravo jednostavnijeg nema. Ima naravno onaj
u kome možete staviti zaista dosta kvasca da vam hljeb naduđe brzo, ali mislim da nam je sada svima malo više potrebni ovaj način. I sada samo prebacite hljeb u tepsiju. Ovako ga samo malo pritisnite. Tako. I sada možete da napravite da ga ovako malo isiječete ako želite. Ako ne želite, ne morate zaista. Ja ću ga isjeći. Ljepše mi ovako izgleda, a mislim da se i bolje peči. Ne znam zašto sam stekla tu naviku, ali preko ovog integralnog hljeba stavim samo malo maslinovog ulja. Tako. Nekako mi je miris ljepši. I isto tako, ja pospem samo malo susam. Susam zaista daje jedan fin miris hljebu, a i okus. A i odlično izgleda. Sada samo prekrijte ovaj hljeb salvetom i ostavite da naduđe na sobnoj temperaturi koliko želite. Zapravo možete ga ostaviti da naduđe 1 sat, 2, 3, 4. Ja ne mjerim zaista, ne gledam na vrijeme. Ja ga pečem kada vidim da je on onako fino nadošao. I nakon nekoliko sati pogledajte kako je lijepo hljeb nadošao. Sada ovo trebate staviti peći na 220 stepeni oko 15 minuta i onda smanjite temperaturu na 200 stepeni i pecite još negdje oko 15 do 20 minuta. I dragi moji, pogledajte kako naš hljeb izgleda kada je pečen. Evo pogledajte. Kada ga isiječemo, kako će on izgledati. Da znate samo kako ovaj hljeb lijepo miriše. Savjetujem vam da pokušate da napravite ovaj hljeb kod kuće, jer jednom kad stvorite naviku da sami pravite hljeb za sebe, više nećete biti zadovoljni kvalitetom hljeba koga možete da kupite. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!